Usuđujem se reći da Sevdalinka opstaje i sve dotle dok osnivač i direktor ovog festivala, gospodin Dilva Dado Felić i entuzijasti slični njemu tragaju i pronalaze srodne duše koje imaju i rumenog stida u obrazima i osjećaja za lijepo. Nismo zapravo ni počeli, a lijepim trenucima nikad kraja. Dvoje umjetnika koje je spojila upravo ljubav prema muzici. Magistar violine iz Hrvatske, Natalija Stanisavljević, i doktor harmonike i svojevremeno prvak svijeta na harmonici, Semir Hasić Sami iz Bosne i Hercegovine, ali s privremenom adresom također u Republici Hrvatskoj.